Pozdrav svima, dobrodošli u drugu epizodu serijala Muškarac kuha. U današnjoj epizodi učim vas kako napraviti savršeno tijesto za picu. Ispred mene već vidite prilike što vam treba za najbolje tijesto za picu. Naravno brašno, prašak za pecivo, kvasac, so, šećer, kisela voda, maslinovo ulje i mlijeko koje se treba zagrijeti, ono je već na peći, pa ćemo sačekati da se malo zagrije. Dok se mlijeko grije, podsjetit ću vas da smo u prošloj epizodi učili kako poširati jaje. Ako niste pogledali tu epizodu, pogledajte klikom na ovaj ovdje link. Također, dok se mlijeko zagrijava, pripremit ćemo suhe sastojke. Ovdje je možda nekih 200 g prašna, pa ću dodati još malo. Otprilike vam za ovu smjesu vode i mlijeka treba otprilike nekih 300 g. Slobodno, ako želite ovo brašno, možete malo kroz sito da provučite. Brašno ćemo dodati malo soli. Jedno pakovanje praške za pecivo. Dodat ćemo i malo ulja. Sačekamo mlijeko. Ono kad fuliš koloba moraš da sačekaš još malo da se mlijeko zagrije. Koristio sam nekih 4 do 5 kašika mlijeka. Tako zagrijeno mlijeko stavljamo u zdjelu. Dodajemo kvasac. I jednu kašiku šećera. Super nam naravno. Sve to dobro promiješajte. I ostavite nekih 5 minuta da se kvasac aktivira. Vidimo se kasnije. 5 minuta poslije kvasac se aktivirao i vrijeme je da spojimo sa suhim sastojcima. Samo prije toga malo ću sve ovo da izmiješam. I onda ću lagano dodati mlijeko. Obzirom da tijesto treba još tekućine, dodat ću mineralnu vodu. Toplo preporučujem sarajevski kiseljak. Ne, ovo nije plaćeni oglas ili plaćena reklama. Najbolje je zato što ima najjače palačiće. Ono što moram naglasiti jeste da možete sebi napraviti i omjer, dakle, ako želite više vode, manje mlijeka, eksperimentište, testirajte što vam bolje odgovara. Stavite možda 2 suprotne kašike mlijeka i malo više vode. Ja sam iskoristio možda i u smjenu flaše. Kada smo zamiješali običnom drvenom kašikom tijesto, vrijeme je da miješamo s rukama. Dodajte malo brašna u samu smjesu, odnosno u zdjelu. Već sam vam govorio kako se tijesto najbolje pere sa brašnom. Pere pod navodnim znacima. Zatim na radnu površinu stavite brašno, izbacite tijesto, pokupite svo tijesto koje ostane i u zdjeli. Zdjelo ostavite sa strane, trebat će vam za kasnije. I tijesto lagano miješajte s rukama. S ovim korakom aktiviramo gluten u tijestu, ako već niste znali. Ne dozvolite da vam radna površina bude bez brašna, jer će se onda tijesto zalijepiti za površinu. Ovo slobodno možete raditi nekih 5 do 10 minuta, ili dok vas ruke ne zabole. I to je to. Vraćamo se ovaj zdjel. Možete iskoristiti ovu zdjelu, dakle koju ste već radili, ili uzeti novu. Novu uzmite samo ako želite da namastite suljem, kako bi kad se tijesto bude dizalo, da se ne lipi za zidove zdjeli. Ali možete koristiti i tehniku u kojoj ćete staviti brašna. I tijesto se isto tako neće zalijepiti. Kad ste ovo radili, prekrit ćemo zdjelu prozirnom folijom. Kad ste zdjelo prekrili prozirnom folijom, prekrit ćete je i sa
krpu i ostavite na sobnoj temperaturi neka 2 sata. A kad se tijesto digne posle 2 sata, promišat ćemo rukom i ostavit ćemo opet na istom mjestu preko noći, čak i 24 sata do pravljenja pice, odnosno kalzona koju ću ja sutra praviti i koju ću vam predstaviti ili na YouTube ili na technicfood.com. To bi bilo to za ovu drugu epizodu serijala Muškarac kuha. Danas sam vam pripremio recept za tijesto, najbolje tijesto za picu. Ja ću ga sutra iskoristiti za zatvorenu picu, odnosno kalzone. O tome nešto više u toku sedmice na technicfood.com ili na ovom YouTube kanalu. Ne zaboravite da me pratite na Instagramu i na Facebooku. Obavezno se pretplatite na ovaj kanal jer ima mnogo zanimljivog sadržaja. Ukoliko niste do sad pogledali, pogledajte sve što smo do sada radili, kolega Jasmin i ja, ali i neki drugi gosti. U pripremi su neke velike stvari. Obećavam vam, nećete se pokajati ukoliko kliknete ovaj subscribe button ili pretplatničko dugme. Nemojte zaboraviti i da kliknete na ono malo zvonce kako bi dobili svaku notifikaciju kada objavim nešto novo. Do sljedećeg puta obavezno komentar ostavite šta želite da vas naučim da pravite. To bi bilo sve, do sljedeće epizode, čao!